Pa, nije tako. Usput, znaš li koliko je dobrih filmova on snimio? Super, kamerom mu je draža od mene. Opet nisi u pravu. Iskoristio je sav svoj zarađen novac u humane svrhe. Humane? U kosti ne stoje ovako. Osim toga, šta je on nikada humano učinio? Pa, na primjer, pomogao je Jevreju. Da. Pa šta s tim? Bio je član američkog humanitarnog udruženja. Da, bio je. Također je rekonstruisao mnoge važne filmove. Kao na primjer? Na primjer, Put u Indiju. Nikada nisam čula za njega. E pa čuo si za film Izgubljeni svet? Da, pa šta s tim? Reći ću ti pa šta s tim. Taj film je bio izgubljen, a Steven Spielberg je bio odgovoran za njegovo očuvanje. Ideš li? Ti, ja moram nešto da obavim. Dobar